Kao pojedinci entuzijasti okupili su se 2005. godine sa ciljem da poboljšaju položaj mladih u društvu. Danas, nakon 13 godina aktivnog djelovanja, Omladinski savjet u Prijedoru okuplja preko 300 omladinaca koji djeluju u 12 omladinskih organizacija. Sve ove godine prvenstvena vodilja bila im je da podstaknu mlade ljude da volontiraju i aktivno učestvuju u stvaranju boljeg života u gradu, kaže predsjednik Omladinskog savjeta Svetozar Vučkovac. Ono što je možda najznačajnije trenutno, a što smo započeli prošle godine, jeste omladinska politika grada Prijedora, koja je u toku prošlog mjeseca usvojena na našoj lokalnoj skupštini. I to je jedan veoma bitan strateški dokument za mlade koji je obradio bukvalno sve one oblasti života koje se tiču mladih. Nemogućnost zaposlenja, kvalitetno usmjereno slobodno vrijeme mladih, kako voditi zdrav život i kulturni i sportski aktivizam. Sve su to segmenti koji su obuhvaćeni projektom omladinske politike, objašnjava predsjednik Upravnog odbora Omladinskog savjeta Prijedora i Republike Srpske Nebojša Savanović. Imamo i novi projekat u Prijedorskom urbanom udruženju mladih koji je potpomognut od vlade Republike Srpske. On će se dijelom provoditi na Mrakovici, dijelom u gradu. Radi se o projektu Iskorači iz neaktivnosti u aktivnost. Mladi će biti okupljeni oko raznih tema koji se tiču njih i od njih će se tražiti prijedlog za rješenje njihovih problema. Omladinski savjet i Prijedorsko udruženje mladih, pored niza aktivnosti i projekata koji su u planu, obilježit će 12. avgust, Dan mladih. Tom prilikom, pored volonterskog aktivizma, u planu je dobrovoljno darivanje krvi.